Profesori na fakultetu vrlo su pristupačni, malo je studenata na fakultetu, te se svi profesori imaju priliku studentima posvetiti individualno, što kroz konzultacije, što kroz neke neformalne razgovore. Studenti kroz svoje terenske nastave često imaju vremena i za neki zabavni sadržaj, često se putuje van države, uvijek ima slobodnog vremena da se studenti i zabave i druže. Studenti fakulteta šumarstva i drvne tehnologije vrlo su uspješni sportaši, pa fakultet često organizira razna sportska događanja na koja se studenti mogu uključiti. Moje najdraže iskustvo na fakultetu definitivno je stručna praksa. Prošle godine sam odradila 2 tjedna stručne prakse u Vinkovcima gdje smo kao ekipa, kao cijela godina, zajedno sudjelovali na jednom projektu, te smo se kroz ta 2 tjedna jako družili, povezali, zabavili, te stekli puno iskustva i znanja.